Iranski fotograf Salihi na fotografijama je prikazao neuspjeh UN-a i međunarodne zajednice da spriječe počinjenje genocida u Srebrenici u kojem je ubijeno 8.372 ljudi. Na umjetničko-dokumentaran način ovjekovječio je slike događaja od 1992. do 1995. godine. 11. juli je zasigurno jedan od datuma koji ne smije pasti u zaborav i koji moramo se truditi na svaki mogući način da prenosimo mlađim generacijama. Ova izložba je pokazatelj nasilja i zločina koji je izvršen nad narodom Bosne i Hercegovine. Zaista moramo naučiti i uzeti pouku iz historijskih događaja te pokušati živjeti u miru. To je dužnost svih ljudi na svijetu. Majke koje su doživjele nemjerljivu tragediju izgubivši sinove i članove najuže porodice pokazuju kako se strpljenjem, snagom, ponosom i predanošću ne zaboravlja prošlost, ali utire putokaz pomirenju i opomeni.